Šah je ponovo u svjetskim medijima i na naslovnicama. Riječ je o novom rivalstvu poslije onih koje smo viđali godinama. Riječ je o vodećem čovjeku ili jednom od najpoznatijih ljudi ovog trenutka kad je riječ o šahu, Norvežaninu Carlsonu i jednom od novih igrača, novog zvijezde na šahovskoj sceni, 19-godišnjaka Nimana iz Sjedinjenih Američkih Država. Upravo traje turnir u kojem se dogodila situacija zbog koje je šah ponovo postao svjetska tema. A o detaljima ove priče razgovaramo sa Alojzijem Jankovićem, šahovskim velemajstorim i potpredsjednikom Europskog udruženja šahista. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Alojzije, prije nego što pogledamo ovaj kratak klip koji je zapravo ponovo pokrenuo taj val rasprave u svjetskim medijima, recite nam kratko tko su zapravo u ovom trenutku glavni protagonisti tog velikog šahovskog dvoboja. Jedno ime je jako veliko, to je ime koje ste spomenuli, svjetski prvak Magnus Carlsen. On je već dugo etablirani najbolji svjetski šahist i sad se pojavilo jedno novo ime, to je Hans Niemann, Amerikanac, mladi koji ima 19 godina, koji je streloviti uspon postigao u zadnje dvije godine od doba korone i povezano je često bilo sa, čak i sa internet turnirima, ali i turnirima na koji su se partije prenosile online, i uglavnom on je u nekom trenutku čak najavio da će ući u samu svjetsku elitu, što je za mene tada bilo onako malo bogohuljenje, ali svojim rezultatima je jednostavno pokazao da je blizu. E sad, onda se u nekom trenutku pojavila kontroverza da je on varao dobrim dijelom svojih turnira. Neki su to preveličavali, neki su to minorizirali. On je u svom intervju priznao da je učinio to, ali kao vrlo mlad dječak u nekom samo online neformalnom druženju. Magnus je od njega izgubio na jednom velikom turniru koji je igran u živo, nije igran preko interneta, i nakon toga je napustio turnir. To je tada bio veliki šok za praktično za cijeli šahovski svijet, ali i šire. I sad je na turniru koji se upravo igra, koji ste spomenuli online, došlo do partije između Magnusa i Niemanna. Magnus se uključio, preko Zooma se kamera jednostavno uključi i onda se vidi da je partija krenula, i nakon samo jednog poteza Magnus je napustio tu partiju. Idemo pogledati kako je to izgledalo na jednoj od stranica koje se bave svjetskim šahom. Taj trenutak kada je povučen samo jedan potez s jedne, jedan potez s druge strane, kada je Carlsen zapravo prekinuo meč i isključio se iz turnira. No. What? No. What happened? That's it? We're gonna try and get an update on this. Magnus Carlsen just resigned. Got up and left, switched off his camera, and that's all we know right now. Eto, tako izgleda ovaj trenutak koji je zapravo sada na neki način ponovo vratio sva svjetla i zanimanja medija na šah zbog ovog kontroverznog poteza, dakle, svjetskog šahista broj 1 koji jednostavno nakon tih prvih poteza odlučio isključiti svoju kameru i time zapravo dovesti u situaciju da cijeli svijet govori o tome što se zapravo događa u vrhu svjetskog šaha. Da, tako je, Tihomir. Sad je šah u stvarno nekoj velikoj žiži. Evo, nema praktično svjetskog medija koji nije prenio ovaj slučaj. Evo sad kad ste još jedanput pustili ovaj klip, ovdje su komentatori Petar Leko koji je bio izazivač za svjetskog prvaka i koji je ona jedna klasična škola, jedno mađarsko čudo od djeteta koji je navikao na jedan klasični pristup šahu koji je bio sigurno u velikom šoku da jedan svjetski prvak to radi, kao i Tanja Sačev, indijska velemajstorica. Nitko to nije očekivao. Ljudi su očekivali da će Carlsen možda iznijeti neke optužbe, konkretne dokaze na koji način Niemann vara, mislim tog se možemo dotaknuti malo kasnije, ali nisu očekivali da će protestirati sa gubitkom partije. Moram priznati da to nije prvi put da se događa nešto slično. U Gibraltaru je igran jedan velik turnir na kojem je nastupila Ho Ye Fan, tadašnja najbolja svjetska šahistkinja, koja je jednostavno iz protesta da su parovi rađeni za turnir nisu bili, to je švicarski sustav, na kraju krajeva sad će, ako se ne varam, Liga prvaka u nogometu se igrati upravo tim sustavom. Nije fair da joj daje protivnike koji nisu po pravilima, i ona je došla na partiju, odigrala 4 poteza i namjerno predala. Znači, nije prvi put da su šahisti sa svojim nekim potezima ili jednostavno napuštanjem partije protestirali. Magnus je velik svjetski prvak, igrač koji je
promijenio neke trendove, koji je unio veliku borbenost u šahovski svijet, koji je tad bio relativno malo učmali, bilo je puno remija, tako da on je sigurno borac i principijelan čovjek. Zanimljivo, idemo prokomentirati što se zapravo u ovom trenutku događa. Događa se jedan turnir. Koja su pravila tog turnira i zapravo na njemu sudjeluje i hrvatski velemajstor Šarić. Dakle, sada je taj turnir stigao u neku fazu eliminacije. Što se sve događalo na turniru i kakav je zapravo rasplet te situacije u kojoj je Carlson prekinuo vezu, a nakon toga i Niman? Znači, ono što sam spomenuo, prvo je bio taj turnir u živo u San Luisu i sad u nekom trenutku događa se ovaj turnir koji je sada u tijeku, koji je online, koji je već prije bio najavljen i na kojem je Niman dobio svoje mjesto kao neki perspektivni Amerikanac koji će u budućnosti se uključiti u svjetski vrh. Vjerojatno su ugovori potpisani dok još nije bilo tog slučaja Carlsen Niman. Otkud sada ti online turniri? Ti online turniri su se pojavili za vrijeme korone, gdje je Magnus sa svojom tvrtkom, Magnus Grupa, koji je nedavno kupio chess.com, najveća svjetska kompanija, on je pokrenuo jednu seriju turnira koju je nazvao Magnus Chess Tour ili tako nešto, u koji je dodao jedan lijepi nagradni fond koji je tada bio ovako šok za svjetski šok. Zanimljivo, koliko je sad nagradni fond ovog turnira pa, koji se upravo obično igra? Se oko 400 tisuća eura su nekad nagrade, sad zavisi, čak je Magnus jednom organizirao i kripto turnir u kojoj su bili isplaćivani u kriptovalutama igrači, pa je onda bila zanimljiva situacija da su nagrade nisu isto vrijedile nakon prvog i nakon zadnjeg kola, igrači su dosta pratili nagrade. Hoću reći, znači, ti online turniri su njegov zaštitni znak. On je tu povezao malo šak sa gaming industrijom. Čak su jedno vrijeme igrali ovaj varijanta u kojoj igraju od kuće, a ima varijanta u kojoj igraju na jednom mjestu u kojoj su napravili se jedan lijepi gaming studio i koji igrači imaju one velike stolice, kompjutere, ekrane da se malo i prema tom svijetu približi. Znači, to nije ništa neobično. I sad je tu bilo pozvan je i Ivan Šarić među njima. Zašto? Zato što Ivan Šarić jednom pobjedio Carlsena, jednom igrao remi. Tako da Ivan Šarić ima pozitivan skor sa Carlsenom i to nekako svjetski šahovski svijet prati. Čak je bilo u Norveškoj na olimpijadi 2014. godine meč Norveška-Hrvatska i došla je premijerka Norveške otvoriti baš simbolično prvim potezom, kao što se to čini na šahovskim turnirima, tu partiju i Ivan je pobjedio svjetskog prvaka i još znači pred kamerama i pod tim velikim svjetlom. I nedavno je bio u kampu baš malo kod Carlsena Ivan, jer kao neka vrsta sekundanta. Tako da Carlsen cijeni Ivana, također Carlsen je rekao da mu je Zagreb jedan od najdražih svjetskih gradova, tu je poznati Grand Chess Tour koji se igra u Zagrebu. Tako da Ivan, osim toga, apsolutno zaslužuje mjesto. Nažalost, nije se uspio probiti u sad knockout fazu koja kreće, u kojoj će biti zanimljivo. Carlsen je jednostavno i sa tim porazom, s tim protestom, lako osvojio turnir, što pokazuje koliko je on etabliran i u svim tempovima, na ubrzani, na brzopotezni i na klasični. Tako da ja vjerujem da će Carlsen osvojiti turnir, ali me zanima što će se dogoditi ako se dogodi opet meč. Dakle, oni bi se ponovo mogli susresti zajedno. Idemo prokomentirati zapravo tu partiju, te prve poteze. Dakle, Niman je otvorio svojim potezom, odgovorio je Carlsen. Pa da samo vidimo, dakle, što je napravio kao prvi potez Niman u tom? Niman je odigrao ovaj potez, to je se potez zove D4, to je uvod u zatvorene igre. E sad, Niman igra i E4 i D4. Znači, obično se u repertoaru jednog velikog igrača to nalazi, da igraš i otvorene i zatvorene, ali ne tako mlad. Znači, treba ti jedno iskustvo da bi ti mogao igrati, ajmo reći, i napadački, i mirno, i strateški. To je još jedna sumnja Magnusa. Želi reći da malo ko je tako spreman baš da igra sva živa otvaranja, da u svim otvaranjima ima informacije. I sada Magnus igra tradicionalni potez kakač F6 kojim ne dozvoljava protivniku da zauzme centar. I to je po teoriji otvaranja jedan uz Damin Gambit koji vjerojatno je gledateljima poznat i radi serije The Queen's Gambit. Ovo je Damin Gambit. Gambit je žrtva pješaka. I sad ne igra Magnus D5, nego igra potez kakač F6 i sada slijedi potez C4. I sad bi recimo bilo zanimljivo vidjeti kako bi Magnus reagirao da se partija dogodila. To je zapravo zanimljivo. Kako vi vidite ovo otvaranje i mogućnost, mnogi nagađaju da zapravo je vrlo neizvjesno što bi se dogodilo da Carlsen nije prekinuo tu vezu i da je ovaj meč bio nastavljen. Tako je. Znači, ja pretpostavljam, moja opklada bi išla u smjeru ovog poteza koji je dosta čvrst. Tu postoje Damina indika, postoje opcije kraljeve indike. Bi vjerojatno gledatelji ste čuli za to otvaranje. Mislim da bi Magnus igrao u smjeru poteza E6. E sad se postavlja pitanje, zašto nije nakon toga
još odigrao par poteza, pa onda protestirao. Zašto je baš sa prvim potezom? Puno je tu upitnika. Što znamo o Nimanu? Dakle, čovjek s kojim ste i osobno kontaktirali, razmijenili i poruke i trebao je doći u Zagreb. Dakle, koliko je neuobičajeno da jedan igrač koji ima 19 godina napravi takvu strelovitu karijeru i zašto je zapravo uopće u svijetu šaha postoji ta predrasuda da postoji mogućnost varanja? Ako postoji mogućnost varanja, o kakvom bi varanju moglo biti da, riječ? To je jako dobro pitanje, mislim da to moramo razjasniti. Što se tiče Nimana, on je, problem je što je on do nekak 16-17 godine nije imao velike rezultate. I onda tek od 17. do 19. radi veliki skok i na koji način ga radi? Radi na način da pobjeđuje recimo Magnusa Carlsena crnima, što je nije uspjevalo jako puno svjetskih poznatih velomajstora. Recimo Magnus je znao u 100 partija ne izgubiti ni jednu. E sad, znači crnima pobijediti svjetskog prvaka, znate onda o čemu se radi. Znači, Niman je rejtingom već se približio svjetskoj eliti. On nije dio svjetske elite, on je neki igrač oko 40. na svijetu. Pošto je u Zagrebu poznati tradicionalni turnir Mira, koji se igra od 12. listopada ove godine i na kojem igraju 5-6 najboljih hrvatskih velemajstora, igraju na kraju krajeva Ivan Šarić prije, uz jedno 4-5 stranih igrača koji se pozovu. Ja sam dobio zadatak da pronađem neke igrače koji bi se uklopili ne kao dio svjetske elite, jer su ti igrači preskupi, ali igrači koji su također bili pažnji i bili vrlo zanimljivi. I ja razmišljam i padne mi na pamet Hans Niman. I dobijem broj od mog prijatelja Ivana Sokolova, koji je bio među 10 na svijetu, koji je etablirani trener. I on kaže, Niman ti je jako dobar zato što će podcjenjivati hrvatske igrače, a ima dobar rejting i tu bi hrvatski igrači mogli napraviti. I sad ja izmijenim, na kraju krajeva imam tu mobitel, pa mogu čak i neke poruke pročitati. I ja ga kontaktiram i kažem da li je spreman doći na turnir. I on kaže da bi rado igrao, ali da se igra u isto vrijeme prvenstvo Amerike. Ali je pitao da li možda postoji šansa da igra za neki hrvatski klub. Ali nažalost prijelazni rok bio završio i sad ja poslije razmišljam, evo nakon ovog svega, zamislite da je on došao u Zagreb, koja bi to bila čak medijska atrakcija, ali i glavobolja za organizatore, jer mi nismo do sada se susretali sa takvim baš načinima. Što se tiče varanja, recimo, kroz povijest je poznato, ako se sjećate, možda ona jedna priča o onom Turku, onom drvenom stroju u koji je bio skriven šahovski majstor koji je bio malog rasta i koji je govorio poteze i išao po turneji po svijetu. Ali bilo je naravno i slučaje u kojoj su šaptali poteze, u kojoj su išli koristili neke knjige, ali s pojavom tehnologijom kompjuteri su toliko napredovali da danas ti najbolji svjetski igrač ne može se boriti protiv mobitela. Znači, da ne govorim protiv jakih. To je vrlo zanimljiva tema. Dakle, ako se već govori o varanju i posebno online varanju, pretpostavljam da bi u to bili uključeni ne neki posebni šahisti, savjetnici koji proučavaju poteze i igru, već umjetna inteligencija. Koliko je ona zaista razvijena i, dakle, sami ste spomenuli, nevjerojatno da vodeći svjetski najbolji šahisti u sudaru sa umjetnom inteligencijom gotovo da nemaju šanse. Tako je. To je kao da recimo sad neki čovjek da se bori protiv kompjutera u matematici ili kako će u nekim izračunima. Kad igrao meč protiv Deep Blue-a, protiv IBM-ovog računala, on se tada žalio da su pomagali kompjuteru dajući mu tu neku intuitivnu notu. On je našao neke greške u koje umjetna inteligencija nije mogla imati tu neku viziju ili nekakvu strateško razmišljanje nekih pozicija koje je mogao čovjek, ali su kompjuteru međuvremenu toliko napravili da se i to razriješilo. E sad, što je sad tu problem? Tu je problem što u šahu postoje te live ploče. To su, znači, svaki potez koji mi odigramo se distribuira u svijet. To znači da je puno lakše onome koji ima neku pomoć, ta osoba može biti daleko, može biti kod kuće, može biti na nekoj udaljenoj lokaciji. Kada nema live prijenosa, onda ta osoba mora biti fizički u dvorani u kojoj se događa natjecanje. Bilo je poznati turnir u Vajkanzeu kada su optužili trener od Topalova, svjetskog prvaka, je optužio da pokazuju poteze sa nekim gestama, sa nekim mimikama i bilo je tih slučajeva, ali ovo online je više vezano uz praćenje partija. Kako se to rješava? Ja sam bio komentator Europskog prvenstva pa su uveli delay. Znači, nakon 15 minuta se tek puštaju potezi i onda javnost gleda, ali sa odmakom od 15 minuta što se događa u partiji.
To je meni bilo glavobolja kao komentatoru, jer zapravo 15 minuta kaskam treba od onoga. Ispuniti. Ali od onoga što se događa, što je stvarno stanje, ali na taj način se može jako puno napraviti. Postoje detektori metala. Mi svi kad ulazimo na velika svjetska šahovska natjecanja ne smijemo imati niti elektronsku kemijsku, niti bilo kakve elektronski uređaj, niti kemijsku, niti sat, ništa od toga. Ali, kažem, tu sad postoji varijanta. U zahodu su bili neki slučajevi kad su ljudi koristili mobitele, može neko dojavljivati. Ja naravno ne vjerujem u ove priče da je koristio određena javljanja kroz stražnicu. Mislim da je to jednostavno neki fake news koji je zaživio, čak Elon Musk stavio neki tweet o tome. Ali mislim da je nešto povezano sa digitalnim pločama. Znači da on ima neku... Idemo još kratko prokomentirati zapravo kako u ovom trenutku izgleda svjetski vrh ili svjetski turniri, što se nakon ovog turnira očekuje u vrhu svjetskog šaha. Idemo pogledati jednu zanimljivu ili dvije fotografije koje su snimljene prije nekoliko godina u Zagrebu. Zamislite, Zagreb i otvorena pozornica na Cvjetnom trgu ugostila je tada vrlo poznatog i još uvijek poznatog legendarnog šahista Garija Kasparova, koji je na Cvjetnom trgu u Zagrebu odigrao tu brzu simultanku. Zanimljivo je dakle bilo uopće odigrati takvu jednu partiju i pitati se koliko poteza čovjek može izdržati protiv takvih velemajstora, ali zanimljivo, preko puta mene je sjedila djevojčica koja je sjajno odigrala tu simultanku sa Kasparovim, i pitanje je zapravo koliko je zaista točno ili može biti točna ta tvrdnja koju smo recimo vidjeli u Daminom gambitu, koji je izazvao veliko zanimanje svjetske javnosti, da neko toliko mlad kao što je sada Niman, 19 godina, može postati ozbiljan, vrhunski svjetski igrač. Pa Tihovne, prije su se wunderkindi gledali kroz glazbu, matematiku i kroz šah. Nije neobična povijest šahovska prikazala da je neko tako strelovito napredo. Na kraju krajeva, Reševski je igrao simultanku sa 8 godina, već je bio čudo od djeteta, Paul Morphy, Bobby Fischer, pa na kraju krajeva Judith Polgar. Znači, to je bilo tako, ali nitko nije prvo jednostavno bio na nekoj srednjoj razini i onda uskočio. Većina tih... Dakle, to je ono što je sad kontroverza sa Nimanom. Tako je, što je on zapravo od doba korone, i čak postoji jedna analitika u kojoj na turnirima u Americi samo zarađivao rejting. Kad god bi igrao neki turnir vani, on ne bi. Iako, recimo, ja kad sam ga kontaktirao vezano za ovaj turnir Mira, on mi je rekao da on živi s koferom, da on ide s turnira na turnir, da je njegov cilj ući u svjetsku elitu. Ta posvećenost može dati rezultat, ali recimo nema trenera, kao što je već isto nekakav upitnik, jer zapravo Ivan Šarić je ulagao u trenere, bez nekih trenera je sekundanata jako teško. Carlsen je sada nakon jučerašnjeg dana rekao jedan zanimljiv tweet, odnosno jedan intervju je spomenuo da bi trebali se više boriti sa čiterima. Ja vjerujem da on jednostavno ima potpisan neki ugovor u kojem on ne smije otkrivati za vrijeme turnira ili možda neke svoje informacije koje ima, i rekao je da posebno pozdravljam Magnusovog trenera, trenera od Nimana koji se zove Maksim Dlugi, koji je bio jedan kontroverzni lik, koji je šahovski velemajstor, koji je bio u zatvoru, tako da je Magnus vjerojatno to sve želi povezati, da je to dio nekakvog smišljenog plana. Vrlo kratko, Alojzije, na kraju, ovo je sad jedno rivalstvo koje je privuklo pažnju i medija, ali time i donijelo možda dodatno zanimanje za šah, što je pozitivna stvar, ali po vašem sudu, koje je u povijesti rivalstvo šaha bilo najpoznatije ili koje je bilo najzanimljivije i koje nam je donijelo najviše uzbuđenja i sportskog i šahovskog? Pravi trenutak za pitati, jer ovo je 50-godišnjica meča Fischer-Spassky, čuveni meč u Reykjaviku. Ja sam bio inače godinu dana kod Fischerove smrti na Islandu. To je jednostavno tada nemjerljivo bilo na bilo što drugo. Tada su hladnoratovske sile... Koji su ponovo sada zapravo na neki način... Tako je. Tako da bi možda neki šahovski meč uskoro opet mogao između zapada i istoka vratiti te trenutke. Hvala puno, Alojzije. Pratit ćemo ovaj turnir do kraja. Biće zanimljivo vidjeti hoće li se zaista susresti ponovo Carlsen i Niman, kako će taj meč završiti. A naravno pratimo i uspjeh hrvatskog šaha. Hvala vam što ste bili s nama. Molim i hvala na pozivu.